Zovem se Ljubica Nikolić, umirovljenica sam. Nas umirovljenika ima na Lošinju 2000, gotovo četvrtina stanovništva. Sa našom gradonačelnicom, Anom Kučić, uvijek smo dobro surađivali. Ana je uvijek imala razumijevanja za naše potrebe, za naše probleme. Ima u planu osnovati dnevni boravak za starije i nemoćne, što je velika potreba u našem gradu. I radi se na tome da se osigura besplatno dopunsko zdravstveno osiguranje. Na izborima ću podržati Anu Kučić, jer zaslužuje dalje povjerenje, jer iz iskustva znamo da je dala sve od sebe, da ima sposobnosti, volje, snage i srca da pomogne svim kategorijama populacije u gradu, a pogotovo nama umirovljenicima.